Moratorij na izgradnju na Marjanu do donošenja prostornog plana područja posebnih obilježja zahtjeva 12 oporbenih vijećnika. Temeljem čije inicijative je sazvana današnja izvanredna tematska sjednica o zaštiti Park šume Marjan. Višesatna sjednica bez ikakvih zaključaka koji bi mogli popraviti već nanesenu štetu ili spriječiti buduću protekla u disonantnim tonovima. Gradsko vijeće je svega odlučilo kako će se sredstva za tekuće održavanje Park šume Marjan preusmjeriti u javnu ustanovu za upravljanje Marjanom, da će se gradske službe zadužiti na pripreme mjera zaštite, a vijećnicima će se dostaviti imena svih graditelja koji su legalno i bespravno Park šumi Marjan gradili u posljednjih 20 godina. Oporbeni vijećnici zahtjev za raspravom o Marjanu uputili su nakon prosvjeda Društva za zaštitu Marjan, odnosno građanske inicijative za Marjana prvoj vodi, nakon što je javnost dospjela vijest o namjeri nevjenčane supruge splitskog gradonačelnika Željka Keruma, Fani Horvat, da na tom dijelu Marjana izgradi restoran. U cijelu priču potom su miješalo i državno odvjetništvo da bi se utvrdilo kako ugledne splitske obitelje koje su Horvatove prodale zemljište, tu nekretninu koja je zaštićeno kulturno dobro, gradu, državi i županiji nisu ponudili na prvokup. U međuvremenu je utvrđeno da je dio parcela pomorsko dobro. Smatramo da je uzrok, glavni uzrok je prvo to što ne postoji taj glavni dokument koji bi trebao odrediti točnu namjenu svih prostora unutar područja Park šume Marjan, a to je taj famozni prostorni plan područja posebnog obilježja ili skraćeno PPPPO. Marinić je upozorio na neusklađeno županijskog prostornog plana i splitskog generalnog urbanističkog plana po pitanju izgradnje na Marjanu, zbog čega društvo traži inspekcijski nadzor nad svim prostorno-planskim dokumentima vezanim za Park šumu. Ja bih rekao da je ova aktualna gradska vlast napravila jedan veliki, značajan korak prema konačnoj zaštiti Marjana, a što su izbjegavale sve dosadašnje vlasti, još od 1988. godine, a to je izrada ovoga dokumenta PPPO. To je upravo na inicijativu Društva Marjan gradsko vijeće uputilo zahtjev županiji Splitsko-dalmatinskoj, jer je u njihovoj nadležnosti donošenje toga PPPO-a. Čak je i grad Split odvojio dio sredstava za izradu tog dokumenta i konačno 21.12. prošle godine počela izrada toga dokumenta. Znači, napravljen je taj jedan prvi korak prema zaštiti Marjana. Splitski dogradonačelnik Jure Šundov je istaknuo kako je generalni urbanistički plan koji dopušta zahvat u prostoru kojeg je planirala Fani Horvat donesen u propisanoj zakonskoj proceduri, te da je obvezujući za svih. Bit će mi drago ukoliko se na ovom gradskom vijeću doista utvrdi da postoje određene neusklađenosti našeg GUP-a sa možda nekim prostornim planom višega reda, pa da se onda nađu i razlozi i da se skupi dovoljno kritična masa da bi se određene stvari u zakonitoj proceduri mijenjale. Protiv takve procedure ne bi trebao imati nitko ništa protiv. Šundov je istaknuo kako interes grada iznad svih, ali kako je privatno vlasništvo kategorija koja je ustavom zaštićena. Ova garnitura vlasti, ja to odgovorno tvrdim, evo pored gradonačelnika koji sjedi tu pored mene, u bezbrojnim našim razgovorima, uvijek smo govorili i držat ćemo se toga. Nikad nećemo opljačkati imovinu ni jednoga građanina ovoga grada, a s parolom da je to interes ovoga grada. Nikakvih neusklađenosti prostorno-planskih dokumenata nema, tvrdi pročelnica Upravnog odjela za urbanizam. Činjenica da neusklađenosti nema je i ta što kad je donošen GUP 2006. godine, dobio je suglasnost Županijskog zavoda o usklađenosti i GUP-a i prostornog plana, kad je donosen prostorni plan, sa županijskim planom. Znači, neusklađenosti nema. Samo moramo razgraničiti šta je plan višeg reda, šta je plan nižeg reda. Tematskoj sjednici o zaštiti Marjana pred Banovinom je prethodio prosvjed članova građanske inicijative za Marjan koji su vijećnike u gradsku vijećnicu ispratili pjesmom Marjane, Marjane. Uvjereni smo da, naravno, ako postoji volja da se Marjan zaštiti, ona će se pronaći će se i pravna regulativa, pa će tako nešto biti vrlo lako ostvarivo. Evo, sad će nam naši vijećnici pokazati koliko su spremni čuvati prirodnu baštinu grada Splita. Jučer je istekao rok za dostavu smjernice i prijedloga za izradu prostornog plana područja posebnih obilježja za Park šumu Marjan. Društvo Marjan uputilo je čak 20 prijedloga.